Poštovana Dona, poštovani roditelji, poštovani treneri, evo, velika mi je iznimna čast da vas mogu ugostiti ovdje u Palači Tverce kako bi na neki način odali priznanje Doni Vekić na izvanrednom sportskom rezultatu na olimpijskim igrama u Parizu. Sjećam se kad smo pričali u olimpijskom selu prije tvog prvog meča, ja moram priznati da nisam očekivao da ćeš baš osvojiti najveći uspjeh ženskog tenisa u povijesti olimpijskih igara, što se tiče Hrvatske. Tako da, ne znam da li ste ti to planirala, sjećam se da smo još pričali o polufinalu u Wimbledonu i doista ne samo nevjerojatan rezultat i ta srebrna medalja, kao što sam rekao, je najveći uspjeh ženskog tenisa u olimpijskim igrama Hrvatskog. Međutim, ono što je još posebice doista inspiriralo je kako si došla do te srebrne medalje. Ok, u finalu znamo da je bilo teško, polufinale si pomela, to se protutnjala kroz to polufinale, ali evo, meni uvijek će ostati u sjećanju ono četvrtfinalni meč sa Ukrajinkom, koji je, evo, doista ono, sad se naježi kada razmišljam o tome, meni to je jedan od najboljih teniskih mečeva koje sam gledao u životu. Nažalost, na televiziji, tada ne u Parizu, u Roland Garrosu, međutim, doista nevjerojatan meč i ono kako si se vadila iz tog meča, kako smo svi proživljavali one meč lopte, kako si se vadila iz njenih break lopti, to je nevjerojatno, stvarno, to je bila, ono, i to, to smo svi gledali do jedan u noći, ono, još dan dana se sjećam. Hvala. Možemo se onda pridružiti svi. Je li ovo ta fotka? Dobro tu? Mislim smo na kraju, ali može i sad. Ajde, ništa, pridružite se. Nija nisam očekivala da će biti medalja, pogotovo ne u singlu, ali eto tako, meč po meč dogovorili smo do medalje. I kao što sam onda rekla, tako i sad ponavljam da ovo nije samo moja medalja, nego medalja cijele Hrvatske, koju dijelim sa svima, jer podrška iz cijele zemlje je bila apsolutno nevjerovatna i još uvijek se dan danas ježim kad se sjetim. I što mene čini posebno sretnom je da se što već jako puno djece počelo baviti tenisom i nadam se da će se zaljubiti u tenis kao što sam i ja i ostati u sportu, baviti se sportom, biti aktivni i hvala vam još jednom. Mogu reći samo još jednu stvar, ono što mene funkcionira još kod one je to što stalno trudi da nove naraštaji tenisačice i tenisača imaju prostora i infrastrukturu za igranje, znam to u Osijeku, ali isto tako ono što me posebice još impresionira je njen humanitarni rad i to da je i nagradu ovu financijsku vladu dala za djecu s teškoćama u razvoju. I što to nije samo danas, nego i tako već godinama i na tome se stvarno uzor svim sportašima i sportašicama. Hvala. Hvala.